Zdravo dječaci i djevojčice, ja sam teta Lana. Danas ću vam ispričati jednu lijepu priču koja nosi naslov Posebni prijatelji. Zlatni redak kaže: prijatelj ljubi u svako vrijeme. Izreke 17:17. Poruka ove priče je: prijatelji uvijek brinu jedni za druge. Imaš li posebnog prijatelja? Što radiš sa svojim posebnim prijateljem? Jesi li znao da je Isus imao posebne prijatelje? Imao je čak i tajnog prijatelja neko vrijeme. Nikodem je samo malo otvorio vrata. Noć je bila tamna, nikoga nije bilo na ulici. Pažljivo je zatvorio vrata i otišao do gradskih vrata. Dok je hodao, razmišljao je o novom učitelju. Slušao ga je kako naučava. Nikodem je proučavao biblijske svitke i bio je siguran da je ovaj novi učitelj bio poslan od Boga. Nikodem je mislio da je ovaj novi učitelj bio obećani spasitelj, Mesija kojeg su čekali, ali želio je biti siguran. Nikodem je imao važne prijatelje, a njegov učitelj nije bio popularan. Nikodemovi prijatelji nisu voljeli novog učitelja. Tako je Nikodem odlučio: idem ga vidjeti noću. I to je i učinio. Krenuo je po mraku vidjeti Isusa. Znam da si ti učitelj od Boga, rekao je Nikodem Isusu. Nitko ne može činiti takva čuda kao ti ako ne dolazi od Boga. Isus je ljubazno razgovarao sa Nikodemom. Bog voli svakoga, rekao je Nikodemu. Bog voli ljude toliko da je poslao nekog naročitog, svog vlastitog sina, da pomogne ljudima na ovome svijetu. Sada je Nikodem bio siguran da je Isus bio doista poseban. I kako je razmišljao i čitao svoje biblijske svitke, bio je uvjeren da je Isus bio Mesija, spasitelj kojega je Bog obećao poslati. Ali Nikodem je imao problem. Njegovi prijatelji nisu voljeli Isusa. Oni nisu željeli da Isus naučava i liječi ljude, pa su ga pokušali zaustaviti. Ali kad su ovi važni Nikodemovi prijatelji pokušali nauditi Isusu ili mu otežati stvari, Nikodem im je govorio: ne možete to učiniti, to nije u redu, to nije ono što naš zakon govori. Kada je Isus umro, Nikodem je bio ondje da pomogne. Nije mario što su ga drugi ljudi vidjeli. Nikodem je bio tajni prijatelj, ali sada su svi mogli vidjeti da je bio Isusov prijatelj. Nikodem je bio bogat. Potrošio je sav svoj novac pomažući drugim ljudima da upoznaju Isusa. Želio je i da drugi budu Isusovi posebni prijatelji. Bili i ti želio biti Isusov prijatelj kakav je bio Nikodem? Bili volio drugima govoriti o Isusu?